Cijenjeni gledatelji, dobroveče i dobro nam došli u još jedan akvarel. Danas vam također nudimo dvije zanimljive teme. Jedna od njih će biti Čvarak Fest u Baranji, točnije u Karancu, koji će se održati 24. studenog, to jest sada u subotu. Mislim, kada čujete moju gošću, kako je to zanimljiva manifestacija, nećete nikako izostaviti, iako nemate drugi program, plan za ovaj vikend, onda svakako posjetite Baranju. Osim toga, posjetili smo i Čepin, gdje smo razgovarali sa načelnikom Čepina. Budući da je podijelio i potpisao ugovore o stipendiji, o stipendiranju učenika, studenata i invalidnih osoba, kao i sportaša. Čućete jedan prilog o tome. Tako da smjestite se udobno i uživajte u akvarelu. U općini Čepin, načelnik općine, potpisao je ugovore sa roditeljima i učenicima da dobiju stipendiju i za ovu godinu. Općinsko vijeće je to odlučio. I odlučili su čak da za 200 kuna povećaju stipendije. Stipendije su dobili srednjoškolci, studenti, invalidne osobe i sportaši. 15 njih, ali još uvijek možete se javiti na natječaj jer vas još uvijek čeka stipendija, tako da nemojte nikako izostaviti tu priliku. O tome slijedi sad jedan prilog. U općini Čepin potpisali su ugovore o stipendiranju učenika, studenata, sportaša i invalidnih osoba s područja općine, što provode već petu godinu zaredom. Načelnik Dražen Tonkovac razveselio je sve prisutne stipendiste, budući da je općinsko vijeće donijelo odluku da se iznos stipendije poveća. Tako su ove godine učenici primili iznos od 600 kuna, dok studenti od 800 kuna. Od načelnika smo saznali i druge aktualnosti u općini. Ovo je već peta godina, znači od kad sam doslovno načelnik. Evo, to je jedno veliko olakšanje svakako roditeljima. Ove godine do sad smo imali znači 14 stipendija. Ove godine, znači sad u ovom natječaju, u prvom javnom tom pozivu, potpisano je znači 16 ugovora. 5 studentskih, 5 učeničkih, jedna invalidska, 2 sportske i 3 deficitarne. Znači ove godine uvedena je jedna novina, evo kroz ovih 5 godina koliko sam tu načelnik, primijetio sam da fali određene zanimanja na području općine. Evo, ovo je jedan poticaj, znači roditeljima, jel doslovno djeca kad završe, jel da osnovnu školu, sam ja nisam znao, jel da doslovno šta ću pisati nakon osnovne škole, da djeca već svoju, da roditelji svoju djecu pripremaju i svakako stipendija od 600 kuna učenička i 800 kuna studentska je sigurno jedno veliko olakšanje, znači u obiteljskom proračunu i budžetu s kojima, evo, na sreću ili nesreću neke obitelji raspolažu. Uveli smo znači ti 15 deficitarni. Ostalo nam je znači još jedna invalidska za koju je trenutno raspisan javni poziv. Evo, ja molim ovom prilikom znači sve učenike, roditelje da se prijave. Znači jedna invalidska je ostala. Ostalo je znači deficitarne su je najveći dio ostalo, ove su dodijeljene. Ostale su znači 8 učeničkih i studentske deficitarne. 13 stipendija sve zajedno je ostalo. Evo, molim da se jave, da iskoriste znači ta sredstva koja općina ima u svom proračunu. Svakako vijeće je podržalo naš prijedlog ispred općinske uprave i ne samo za povećanje stipendija, jer smo iznašli određena sredstva za povećanje, tako je i za povećanje tih 15 novih stipendija. Ne samo da smo stipendije povećali i doslovno duplo više stipendija, povećali smo znači za 200 kuna i učeničku i studentsku naspram prošlih godina, nego smo i ove godine, kako otišao javni prijevoz zbog cijena goriva gore sa 600 na 700 kuna studentska karta,
ne samo da smo amortizirali to povećanje od 100 kuna, nego za još 100 kuna se smanjila, znači, sama karta studentima. Evo, doslovno i svima i smanjeno za doslovno 200 kuna, jer nisu ni znali da se povećalo. Mi smo to ispred općine amortizirali. I da ne nabrajam sve ostalo što se pomaže, znači, osnovnim školama, predškolskom odgoju, ove godine uvedeno je, znači, za sve osnovne školce, znači 65% od cijene koštanja u radnih bilježnica i udžbenika. To je veliko olakšanje bilo roditeljima što smo tu dali doslovno novac roditeljima i oni su mogli za taj novac kupiti i polovne knjige i radne bilježnice. Evo, to je isto jedna novina koja je uvedena od ove godine. To smo sve na kraju svega i obećali u izborima da ćemo napraviti i to sve realiziramo. Kod nas u općini mi što obećamo, mi kad tad napravimo. Ne može nas niko usporiti u našim naumima i našim namjerama ono što smo zacrtali da ćemo napraviti. Pomažete i mlade mame, kako smo čuli. Pa da, evo, mlade mame, mlade obitelji, jel da, u stvari općenito sve obitelji, to je izglasano na prošloj sjednici vijeća, znači jedna gesta lijepa da mi doslovno mislimo na, jel da, da mislimo na naše obitelji koji imaju troje više djece, jel evo, svjedoci smo svega toga, cijela Slavonija je svjedok toga, da doslovno ta demografska obnova nekako se mora započeti. Puno je mladih obitelji otišlo, ali evo, olakšanje za one mlade obitelji koje su ostale ovdje, uveli smo, znači, 200 kuna po djetetu, znači za troje i više djece u obitelju. Obitelji, evo, što zbog financijskih razloga, to što ne žele više, imaju jedno, dvoje djece i evo, to je problem. To je problem da na području općine Čepin se godišnje rodi 80 i ne znam, dvoje, troje, petero, ovisi od godine do godine, a umre 160 i nešto osoba. Znači, to je duplo već imamo na razlici nataliteta i mortaliteta. Evo, krenuli smo s ovom mjerom od 200 kuna. Doslovno su svi vijećnici, znači i HSS-a i HDZ-a i HNS-a, jel da, koji je u oporbu, su podržali tu mjeru i evo, ja im zahvaljujem kao načelnik na prijedlogu koji sam dao. Čak smo nešto povećali naspram onog mog prvog prijedloga koji smo planirali, jer mi ne znamo koliko ima mladi obitelji sa troje i više djece i koliko će to doslovno koštati proračun, ali evo, to smo i povećali prvi taj naum i tu mjeru kroz sljedeće godine i kroz razvoj gospodarstva i svega onog što planiramo napraviti još ovih par godina, samo ćemo dizati. Znači, to je mjera koja će definitivno ići gore i koja će davati jednu sigurnost i nadu mladim obiteljima da idu na troje i više djece. Obitelji mogu biti sigurne da smo mi ovdje i da ćemo napraviti sve za njih da doslovno ne izumremo. Kao što ste i sami rekli, znači, mladi odlaze, obitelji odlaze. Što se tiče zapošljavanja, da li i to osiguravate ovdje mladima da se zaposle ili koja su ta zanimanja koje im predlažete da završe školu, da će sigurno imati posla? Pa evo, ono što sad što imamo podatke s birova, deficitarna zanimanja, to su vam, znači, što se tiče srednji škola, učenički, jel da, to su zidari, tesari, strojobaravari i ta neka obrtnička zanimanja koji doslovno nema. Svi uglavnom upisuju ekonomiju i ne znam te neke škole koji na kraju svega ne mogu naći posao, sjede kod kuće i doslovno su teret sami sebi i svojim roditeljima. Roditelji gledaju kako nigdje ne rade, ne mogu se zaposliti ili doslovno neš ne znaju, ali nije sramota biti zidari, tesari, keramičari, strojobravari, ne znam šta. Moj otac je bio autoelektričar, od škole odhranjuje nas troje djece, majka je bila isto završila, bila je radila u administraciji, nije to sramota, evo, ima prekrasnog sina načelnika. A što se tiče, znači, fakulteta, znači, to su vam elektrotehnika, veterinar, rehabilitacija, medicinski fakultet, znači, to su fakulteti, znači, koji na području naše županije, naše općine, koja su deficitarna, jesu to teži fakulteti, ali tu, znači, učenici kad završe, kad studiraju, diplomiraju, imaju svoj, po meni, siguran posao. I još zadnje pitanje,
Razgovarali ste i o naselju prijateljstva, to neće biti uskoro, ali u skoroj budućnosti da izgradit ćete za mlade obitelji. Da, to je jedno novo moderno naselje, bivše naselje prijateljstva za vrijeme rata, koje je bilo napravljeno da se zbrinu obitelji koje su bile protjerane i koje su otišle sa ratom okupiranog područja, površina od 27 hektara. Dosta dugo godina, to je 15 godina je stajalo kompletno naselje s infrastrukturom, ali zbog dugog tog nereagiranja, znači bivši vlada koje su trebale reagirati i gdje se uvijek iz naše općine i prijašnji načelnik gdje su apelirali da se to pokloni i da općini, evo konačno ova vlada je uvidjela problem. Prošle godine na sjednici vlade u Osijeku, mislim da je bio 12. mjesec, je poklonila, darovala je to općini Čepin. Mislili smo da ćemo moći iskoristiti neku infrastrukturu, pošto je dugo godina to stajalo, a na kraju svega i to treba biti jedno mlado, moderno naselje za mlade obitelji koje mi planiramo kada završimo kompletnu infrastrukturu, doslovno ono za kunu darovat mladim obiteljima. Radi se po sadašnjoj projekciji i po prijedlogu parcelacije o neki malo manje od 200-tinjak placeva, 200 placeva po 4-5 članova, evo 1000 ljudi. I to je jedan prekrasan projekt koji će malo duže nam trebati za realizaciju, baš zbog toga što moramo raditi kompletnu novu infrastrukturu, ceste, staze. U taj projekt će se svakako očekujemo uključiti svi, od Ministarstva regionalne obnove, naše županije, i sa županom sam već razgovarao o tome, ima interes da se zajedno uključi s nama u to. A Čepin je blizu Osijeka, Čepin je jedno mlado urbano naselje koje može pružiti sve stanovnicima od domova zdravlja, od dvorane koju ćemo, ako Bog da, Bog treba uvijek dat, ali koju je obećao župan da ćemo zajedno krenuti u investiciju općina Čepin i županija. Evo, nadamo se da će to i na godinu krenuti konačno u realizaciju. Sama dvorana treba isto biti gotova za neki do dvije i pol godine, to su projekcije našeg proračuna i županijskog. Ima puno projekata, planiramo od naše općine u sljedećem razdoblju napraviti, ne samo da neko ne misli da gradimo dvorane, ceste, ne znam šta, trebamo početi i završiti konačno našu industrijsku zonu, dovesti, znači poduzetnika, imao veliki interes poduzetnika, svi iščekuju, jer Čepin je prometno odlično povezan, svi su gradovi blizu, imamo izlaz na autoput što je veliki plus za gospodarstvo, u budućnosti planovi koridora C5 željezničke pruge također ima izlaz isto u našu zonu. Kad sve to stavimo i povežemo, novo mlado naselje za mlade obitelji, industrijska zona, sav sadržaj, od dvorana, kulturnog centra, infrastruktura, rasvjeta, kanalizacije vode, plina, ne znam šta. To sve završimo zajedno s našim HEP-om ODS, HEP plinom, Hrvatskim vodama, isto koje vjerno prati općinu Čepin i sve naše projekte. I one naše planove zajedno realiziramo. Čepin bi trebao postati jedno odlično, mlado, moderno naselje. Kao što smo već na početku programa rekli, 24. studenog u Baranji u Karancu održat će se Čvarak Fest. Jedna od organizatorica je upravo tu sa mnom u studiju, tako da pozdravljam Željku Bagarić, stručnu suradnicu Turističke zajednice Baranje. Željka, dobro mi došli. Lijep pozdrav, hvala na pozivu. Vi u Baranji uvijek imate zanimljive festivale koji su već zaista daleko poznati. I eto sad, poslije vinskog festivala što ste održali u Zmajevcu, stižemo do Čvarak Festa. Nešto više o Čvarak Festu. Pa upravo tako, evo ovaj nekako onaj proljetni i ljetni dio se uvijek baziramo na naša vina. A kako nam se primiče i zima, tako organiziramo već tradicionalno, evo, rekla bih ove godine 10. po redu Čvarak festival, odnosno zimski vašar u Karancu, veći nego ikada do sada. Čak 70 izlagača, ali naravno još uvijek to nije kraj prijava.
Dakle, oko 70 izlagača raznovrsnih domaćih proizvoda, oko 15 natjecatelja koji će topiti čvarke ondje na našoj poznatoj sajamskoj livadi, koji će se boriti za titulu, laskavu titulu čvarak majstora koji će nositi godinu dana do idućeg čvarak festa. Vrlo, vrlo bogat program, što mislim da i zaslužuje ovaj 10. Jubilarni zimski vašar u Karancu. Otkud ideja da se održi takav festival? Pa evo, mislim da je Baranja od prije već poznata po tim raznovrsnim vašarima. Dakle, unazad prije 20, 30 i više godina diljem Baranje su se održavali vašari i to je nekako bilo normalno, jel tako? Je nekakva normalna, da tako kažem, pojava kod nas u Baranji. I to je nekako bilo izumrlo i onda je zapravo udruga pod nazivom Čuvari starih zanata iz Karanca došla na ideju očuvanja upravo takvog tipa organiziranja sajmova, odnosno vašara. Dakle, jer ovdje zaista budu raznovrsni domaći proizvodi, proizvodi, nazovimo ih, iz pušnice, iz špajza i evo, upravo je to jedan od razloga za organizaciju ovakvog festivala. Osim toga, ova udruga organizira i Akademiju Blata koja se opet bavi očuvanjem nekakvog drugog tipa običaja u Baranji, a mi kao turistička zajednica smo uvijek tu, ne samo i njima, nego i svim ostalim udrugama da uskočimo u pomoć pri organizaciji, u promociji naših festivala i manifestacija. I evo, mislim da nam dobro ide jer svake godine imamo sve veći broj posjetitelja i konkretno i na ovom zimskom vašaru. Naši posjetitelji nisu samo iz Slavonije, iz Baranje, jako veliki broj turističkih grupa zaista iz cijele Hrvatske već mjesecima zove, planiraju svoj dolazak u Baranju. Ne samo iz Hrvatske, tu su nam uglavnom gosti iz naših susjednih država, iz Mađarske, iz Srbije, iz Slovenije, pa čak zadnjih godina imamo i posjetitelje iz Amerike, što uvijek bude zaista zanimljivo, uvijek je onako lijepo vidjeti njihov izraz na licima, nešto što je nama zaista onako svakodnevno, kao što su ti čvarci, nešto s čim se susrećemo svaki dan, pa taj vašar, njima je to zaista onako fascinantno i uvijek je lijepo vidjeti njihov izraz na licima, taj osmijeh i to zadovoljstvo kada dođu na vašar u Karanac. To onda znači sa turističkog, ako gledamo sa turističke strane, onda su i smještaji zauzeti i to onda i njima dobro dođe koji se bave, jel tako? Jesu, pa evo, ovaj, baš unazad nekoliko dana i razgovaramo i tjedana sa našim vlasnicima smještajnih objekata diljem Baranje i da, i uvijek je nekako taj period oko zimskog proljetnog vašara, znači kapaciteti su uglavnom popunjeni, kao i za ostale naše manifestacije, situacija je slična, bila i za Vinski maraton, nama je to naravno drago, to i jest naš cilj, da popunimo smješani kapacitete, da što više turista dođe u Baranju, ali evo, drago nam je čuti da čak neki već noće i u Osijeku, znači ne pune se samo baranjski smještaj, nego evo i osječki, što je zaista, mislim, pun pogodak. Da, da, da. Ovaj vinski maraton je zaista bio pun pogodak, jer toliko posjetitelja još Zmajevac nije imao. Niti kandidata za maratona, niti posjetitelja. Zanimljivo je da su prije ljudi odlazili u grad na opuštanje i na izlazak, a sada iz grada dolaze u naše ruralne sredine. Pa istina je, ove mi zadnjih, pa rekla bih godinu dana, onako koristimo izraz stres free destinacija, jer Baranja zaista to jest. Znači, jedna oaza mira, oaza nekakvih opuštenih stvari, jako puno aktivnosti koje se mogu organizirati u prirodi i zaista, zaista ovaj veliki broj turista dolazi upravo zbog toga, a i sama činjenica da smo prošle godine osvojili nagradu Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma za najbolju ruralnu destinaciju Hrvatske. Mislim da je to i više sasvim dovoljan dokaz koji govori o tome da je Baranja sve popularnija turistička destinacija, a i ovaj zimski vašar koji nam dolazi je nekako, evo, kruna isto svega toga i jedan zaista kvalitetan sadržaj koji možemo ponuditi i našim turistima. Čvarak Fest, rekli ste da ima 15 sudionika koji će raditi čvarke. Da li ih ima iz drugih zemalja? Pa evo, ove godine ne. Ove godine su to samo natjecatelji iz Hrvatske, ali bude zaista zanimljivo. Prošle godine
vidjet ćemo vjerojatno i ove godine će nam žiri biti, jedan od članova žirija će biti iz Dalmacije, pa onda onako to bude zaista zanimljivo jer onda pobjedi stvarno onaj pravi, dakle čvarak majstor, onaj koji i potrošač, pravi potrošač, jel tako, ocjeni kao da je to zaista dobar čvarak. Kao što sam rekla, znači samo iz Hrvatske ove godine, ali cilj nam je naravno razvijati. 10 godina je i puno i nije puno, naravno ova manifestacija će trajati, nadamo se, još barem toliko godina i duže, pa ćemo raditi jel, na tome da privučemo i još više natjecatelja i susjednih nam možda država. Evo, ove godine smo imali situaciju sa štandovima, znači imamo jako, jako veliki broj izlagača, još uvijek imamo mali broj štandova. Još jedna stvar na kojoj nastojimo raditi, vjerujem da će se uključiti i u pomoć naše jedinice lokalne samouprave i ministarstvo. Dakle, potrebna je nabava dodatne infrastrukture za naše manifestacije. Ali evo, znači još uvijek ima prostora za razvoj i radit ćemo na tome. Što bude sa čvarcima? Da li se to na kraju na nekoj zabavi pojede? Pa čvarci ne stignu do zabave, ovakav poziv možda o svim gledateljima. Jako brzo se svi čvarci prodaju i svake godine problem nastane. Mislim, problem i je i nije problem, uvijek se traži taj čvarak više. Pa evo, zaista pozivam, taj sajam počinje od 10 sati, evo budite već ondje do 10-11 sati jer vrlo, vrlo brzo svi čvarci se prodaju, nešto se degustira, nešto se proda i uglavnom na kraju vašara nikad ne bude, ne ostane niti jedan čvarak. Što još nudite od programa? Što će biti? Pa evo, sami ti štandovi kojih je preko 70 nude zaista vrlo, vrlo bogat sadržaj. Dakle, od suhomesnatih proizvoda, od zimnica, pekmeza, svega onoga što jedan špajz, jedna pušnica trebaju imati, pa čak i onih proizvoda koje jedna domaćica svakodnevno koristi u svojoj kuhinji. I samo proći tim štandovima, znači vam oduzima jako puno vremena i neće vam biti dosadno, vjerujemo. Osim toga, tu su uvijek i naši tamburaši koji tamo budu od ranog jutra, pa evo, dokle god taj program bude trajao, svatko od posjetitelja uvijek može naručiti nekakvu svoju pjesmu za dušu, kako to već u Baranji biva. Neće biti dosadno, u 12 sati je proglašenje pobjednika, evo. Pozivam još jednom sve da dođu, da dožive Baranju, da dožive taj vašar u Karancu, da zapravo proslave zajedno s nama taj 10. rođendan Čvarak Festa. Ali s tim vjerovatno ne zatvarate godinu, imat ćete još programa. Upravo tako, vikend nakon Čvarak Festa, već 1.12. počinje naš advent u Baranji koji i ove godine traje tijekom 4 vikenda. I na 4 lokacije. Krećemo sa adventom u Petlovcu, u Kneževim vinogradima u Dardi i posljednji vikend program se seli u Beli Manastir. Zaista, zaista bogat program, ali vjerujem da ćemo malo više o tom programu u idućim emisijama. Sljedeći put, tako je. I došla je i zima, jer smo već mislili da neće ni biti zime. Da. Stigla nam je zima i evo, samim time i ovim zimski proizvodi, adventi, zaista mislim da će biti jedno iznimno prekrasno događanje. Ako se još vratimo na Čvarak Fest, znači to počinje prije podne, u večernjim satima nema ništa? Ili? Na samoj sajamskoj livadi, znači program traje od 10, pa otprilike prema iskustvima od prošlih godina do nekih 14-15 sati, tada već lagano izlagači isto spremaju svoje štandove. Ali to je subota, znači u Baranji je poznato, dakle da svi naši restorani baranjski uvijek imaju živu glazbu, zabava, dakle ne završava samo završetkom i zimskog vašara, nego se seli dakle u naše restorane, u naše vinske podrume, svi su dobro došli. Evo. Još jedna zanimljiva manifestacija. Željka, ja ću vas zamoliti da još jednom gledatelje pozovete, ako su se možda sad uključili na Čvarak Fest, kada počinje, gdje? Evo, pozivamo još jednom sve na 10. zimski vašar u Karancu, odnosno na Čvarak Fest koji će se održati u subotu 24.11. od 10 sati i trajat će do ranih popodnevnih sati. Evo, još jednom pozivamo, dobrodošli ste svi. Hvala što ste mi bili gošće. Hvala vama.
Bilo bi to sve za danas. Hvala što ste bili s nama. Budite i sljedeći tjedan. Ugodan vikend. Doviđenja.